dobro nam došli u naše galerijske prostore Centra za kulturu, Centar Bravo, Dom kulture. I evo, na početku sve vas lijepo pozdravljam, a osobito mi je čast pozdraviti članove udruge Poštanska paleta koji ima dosta govornika, prije nego što dođemo do samog čina otvaranja, koji će naravno opet pripasti našoj zamjenici gradonačelnika gospođi Marijani Matešić. Ovom prilikom isto tako šaljem pozdrave od gospodina gradonačelnika koji večeras nije mogao ovdje biti s nama, ali gospođa Marijana će otvoriti večerašnju izložbu, pa ovom prilikom nju lijepo pozdravljam. Jako izvolite. Hvala lijepa. Evo, ja vas pozdravljam u ime Centra za kulture, našeg doma i novo osnovane galerije Centar Bla, koju smo prozvali službeno ovako, jer pa je ovo već druga izložba u jednom kratkom vremenu. Drago mi je evo da smo dobili ovdje ovaj prostor i naše susjede koji već godinama rade, 2002. godine organizirali, i da su zapravo oni jedna od rijetkih ovakvih udruga građana na prostoru Podravine. Ako se sjećamo, tamo 70. godina bilo jako puno takvih udruga koje su manje više tako uspješno djelovale kraće ili duže vrijeme, ali drago mi je da evo ponovo ima nekih skupina, grupa, udruga već kako se zovu, koji se organizirano pojavljaju u svojem domicilnom prostoru u Podravskom, ali isto tako rado i gostuju po susjednim mjestima pa i dalje. Ova poštanska paleta mene dosta ovako podsjeća na naše nekadašnje likovno udruženje u Đurđevcu koje je osnovano 1976. godine i koje je djelovalo jedno 10 godina tamo u Starom gradu. Podsjeća me zbog toga jer je i likovno udruženje bilo više onako multidisciplinarno. Okupljalo je raznovrsne slikare, kipare, fotografije, različitih promišljanja. Dakle, oni se nisu okupljali oko neke ideje kao što ima prakse takvih u hrvatskoj umjetnosti. U zadnje vrijeme se dosta govorilo o onoj grupi Gorgona, pa sjećate se možda i one grupe Biafra, da ne idem dalje u Europu oko grupe Dibike i tako dalje. Uglavnom, oni su se okupljali oko promocije neke zajedničke ideje. Kloštranska paleta, kao i ove druge podravske udruge, zapravo njima je cilj predstaviti se omogućitim onim ljudima koji su počeli tek stvarati da se pojavljaju. Inače, oni bi se pojavili, ako ne na ovakvim izložbama, preko udruga kao što je veliki ova naša paleta. Isto tako i oni koji su nešto više radili da mogu pokazati svoj kontinuitet, da li su napredovali i da na neki način javnost može valorizirati njihovo stvaralaštvo. Kaže, poštanska paleta je jako zanimljiva upravo po toj raznovrsnosti. Pa možete vidjeti ovdje radove od onih početnika koji su tamo negdje na razini pokušaja, pa do već afirmiranih slikara koji iza sebe imaju zavidan umjetnički staž, izložbe ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu. Da imate i ovako jednu manju ekipu, četiri izvrsna fotografa, na čelu sa gospodinom Hajderom i Zemanom koji su već martire majstori fotografije. Imate jednog izvrsnog kipara Pejića koji sigurno da vam nije nepoznato ime. Da ne govorimo o slikarima koji su evo iza sebe ostavili zavidan broj izložbi kao što je Mirko Horvat. Što se stilova samih tiče, vjerojatno ste se uvjerili da ima oni koji još uvijek su na tragu hlebinske naive, ali da ima i oni koji su otišli korak dalje ili nekako drugo promišljanje igraju s obzirom da živimo u takvom jednom okruženju, nekako je pretpostavka da to sve bude naiva, međutim nije tako. I oni neki kipari i slikari otišli su u pravcu realizma, pa čak na tragu i hiperrealizma, što je dosta teško. Ali ipak vide se neke naznake s obzirom da većina nisu tek nekom početnom slikarskom karijere, da će moći vjerojatno svladati i one vještine, da će svladati taj likovni zanat onako kako bi oni to zaželjeli. Sve ostalo, ja sam ovdje napisao ovoga što sam mislio tome u predgovoru,
kad savladam, ja si malo to pročitajte, to je samo jedno moje razmišljanje o svemu ovome, ali drago mi je da su ovdje ljudi veseli i radosni da mogu to pokazati, da mogu to podijeliti, prokomentirati s nama. Vjerujem da ta, i znam zapravo da je ta nakana iskrena, a mi ćemo ih sigurno tako i prihvatiti. Hvala vam lijepo. Oko jedne izložbe koju priređuje večeras Gloštanska paleta. Čast mi je zadovoljstvo da to mogu evo reći u ime općine Gloštra Podravskoga, u svoje osobno ime. I sve vas evo lijepo pozdravljam koji ste god došli na ovu izložbu i uveličili evo ovaj trenutak. Što reći oko ove evo izložbe, ja neću puno jer ne su prethodni nešto rekli. Hoću samo reći da je ova Gloštanska paleta jedna od najbrojnijih naših udruga u Gloštru Podravskom, ali ne samo normalno članova iz općine Gloštra, nego evo ima ih iz grada Đurđevca, ima ih iz gradova Koprivnice, ima ih iz grada Bjelovara, ima iz okolnih općina, okolnih mjesta. Evo ja bih sada zamolila predsjednika udruge gospodina Darka Dobrovića, evo, pozdravljam sve prisutne. Ja kao predsjednik Udruge udruge Gloštanska paleta bio bi vam u kratkim crtama reći samo. Paleta je nastala 2002. godine. Broji nas oko 50 članova. Tu ima kipara, fotografa. Slikara. Naš član je bio pokojni Ivan Lacković Hrvata. Pa članovi su nam bili i danas je akademski kipar Stjepan Dražić koji živi u Zagrebu, a rođen u Krugovcu. Također je Petar Grgec koji je rođen u Kloštru. On je bio naš član isto. Sada ne duljim. Htio bih se zahvaliti posebno ravnateljici gospodi Editi Janković Hapagel što je omogućila nam ovu izložbu. Gospodinu Šabariću što je napisao predgovor za ovaj katalog. Zamjenici gradonačelnika grada Đurđevca gospođi Markišić, koja će otvoriti ovu izložbu, ja se zahvaljujem. I zahvaljujem se svima vama koji ste odvojili slobodno, malo svog slobodnog vremena i da ste došli posjetiti ovu izložbu. Hvala vam. Dobroveče svima, dragi ljubitelji likovne umjetnosti i posebno Đurđevčani, ali i svi dragi gosti večeras ovdje, evo i načelnika općine iz Kloštra i svi slikari koji su ovdje, vidim ih jako puno, predsjedniče udruge, dragi Kudovci, ja vas u ime grada Đurđevca, u ime gradonačelnika, najsrdačnije pozdravljam i drago mi je da ste stvarno evo, svojim dolaskom pokazali koliko cijenite jednu ovakvu udrugu koja je stvarno evo, i po broju članova stvarno jedna velika udruga za općinu Kloštar. I ja se nadam, toplo se nadam, evo mi vas večeras ugošćujemo u ovom našem malom hramu kulture, kako ga mi zovemo, i vi ste, evo, ovo je druga izložba u novo otvorenom ovom dijelu. Mi imamo još centar za kulturu unutar starog grada gdje održavamo izložbe, ali ovo je nešto što smo nedavno evo, omogućili da se ovakve izložbe upravo mogu na ovakvom prostoru održavati. Samo ime večerašnje izložbe Moja Podravina, tako ste ju nazvali, govori da mi u Podravini imamo jako puno nadarenih slikara, jako puno muzičara, imamo stvarno puno ljudi od kulture. I nadam se da ćemo u tom dijelu i dalje tako nastaviti, tako funkcionirati. Ako ne možemo već u nekom gospodarskom dijelu, da barem možemo u tom kulturnom dijelu na neki način održavati evo, ovako jedne partnerske, jedne dobrosusjedske odnose. Evo, hvala vam svima što ste večeras došli i proglašavam ovime izložbu otvorenom.